Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem ću, sad kad sam konačno gotova sa svim ovogodišnjim radovima u svom balkonskom vrtu, s vama podijeliti cijeli postupak njegovog nastajanja, od pripremnih radova, sjetve i sadnje, svoja iskustva i savjete glede organske prihrane i ono najbitnije, uspješne organske borbe protiv nametnika. S prvim ovogodišnjim radovima u svom balkonskom vrtu sam počela sredinom ožujka. Prvo da vidimo kakva je uopće situacija na balkonu. Prošlogodišnje čerice koje su narasle do krova su se sasušile. Srećom, trudim se redovito raščišćavati stvari koje je preko zime najlakše gurniti na balkon, pa je kakav takav red, ali je zato u žardinjerama pravi kaos kojeg je trebalo riješiti. Niknuo je korov, naravno, menta je nedavno počela nicati, aloe vera od prošle godine definitivno nije preživjela kontinentalnu zimu, kadulja je pak jako dobro preživjela, čak i cijelo vrijeme puštala mlade listiće, ali su je zato preplavile lisne uši, što je za nju jako neobično jer bi ona trebala biti otporna na njih. Ružmarin se još nije krenuo obnavljati, vlasac je tek nedavno počeo rasti, a timjan je, kao i kadulja, puštao listiće tijekom cijele tople zime. Peršin isto tako, ali on je jednogodišnja biljka pa će ubrzo krenuti cvjetati. Isto jednogodišnji bosiljak, cvatnju je odradio na kraju ljeta pa se već odavno sasušio. Druga menta je isto nedavno krenula nicati, kao i špinat koji je uspješno preživio svoju sad već drugu zimu. Prvo je trebalo ukloniti sasušene jednogodišnje biljke. Kako ova prečka služi kao potporan čericama koje vezujem za nju, dosta se i ona rasklimala, pa sam pritom i prečke trebala popraviti i učvrstiti. Na moju veliku sreću odnedavno imamo i prikupljanje bio otpada, pa sad mogu mirne duše u njega stavljati ovaj vrtni otpad jer je on idealan za kompostiranje koje, iskreno se nadam, rade od bio otpada. Iščupala sam i sav korov, pritom pazeći da s korijenja istresem što je više moguće zemlje. Isto sam napravila i u drugoj žardinjeri, uklonila sam propalu aloe veru i sasušeni jednogodišnji bosiljak. Kao što sam rekla, peršin je isto jednogodišnja biljka i iako izgleda kao da iz njega izlazi mladi peršin, nemojte se prevariti jer će vam on svakako krenuti ubrzo cvjetati i od njega nećete imati nikakve koristi, osim ako vam ne smeta da vam zauzima mjesto, u kojem slučaju će vam pustiti sjeme za sljedeću godinu. Sve preostale biljke su višegodišnje, a njih se održava lijepima i zdravima jedino podrezivanjem, inače bi samo rasle u gornjim dijelovima, a u donjima bi ostajale sasušene stare grane. Inače, kod podrezivanja uvijek režite granu ukosa jer na taj način može apsorbirati više vode. Kod podrezivanja kadulje ne brinite jer će ona ispuštati listiće sa svih strana, a moj cilj je bio ukloniti sve dijelove zahvaćene lisnim ušima i nekom paučinom koja se nahvatala na zelenijim dijelovima stabljike, pa sam je dobro porezala, a kad sam je i raščistila od sasušenih ispalih listova, već je izgledala puno ljepše i zdravije. S timljenom sam bila jako oprezna jer mi je kod njega osobito ružno vidjeti kad se ne održava pa iz suhih stabljika samo mjestimično izbijaju busene listića, tako da mi nije bilo teško porezati sve te sitne sasušene grančice. Cilj je prepoznati koje su suhe i nerodne, a iz kojih će rasti novih listići, što se može vidjeti i prema tome jesu li već izašli novi ili ne, ali svakako islijedite instinkt ako još ništa nije izniklo. Ružmarin sam već podrezala na kraju sezone, pa sam ga sad samo još malo doradila, jer kod njega vrijedi da što ga više režete, to će biti gušći. Znači iz svake porezane grane će vam izaći nekoliko novih, a ako ga pustite on će biti tanak i samo rasti u visinu. Osobito sam se nadala da će iz ovih suhih grana početi izlaziti listići ako ih odrežem, pa ćemo to vidjeti u nastavku. Sad kad sam zemlju raščistila, potrebno ju je bilo prvo izrahliti, a potom nahraniti jer zemlja je bez gnojiva prazna i ono što biljkama omogućava dobar rast, pored vode naravno, su vitamini i minerali koji ovise samo o nama, ali zato ima toliko prirodnih načina na koje se zemlja može prihraniti i još su nam nadohvat ruke. Kora od jaja na prvom mjestu jer je gotovo cijela sastavljena od kalcija.
Jedino je mana što se sporo otpušta u zemlju, ali taj se proces može uvelike ubrzati ako se usitni u što sitniji prah. Tako usitnjena se pomiješa sa izrahljenom zemljom, čime ćemo dobiti ne samo i bolju prozračenost zemlje, nego će se u sljedećih nekoliko mjeseci kalcij lagano otpuštati u zemlju i prihranjivati biljke. Još jedan sastojak za prihranu zemlje koji nam je nadohvat ruke je i talog od kave kojeg sasušenog na jednaki način možete dodati u zemlju, a koji je bogat kalijem, dušikom, magnezijem i fosforom, ali on mijenja pH vrijednost tla u kiselu, pa ga je najbolje miješati s pepelom koji ga pak čini lužnatim. Voda je naravno potreban medij da bi se ova prirodna gnojiva mogla otapati u zemlju, pa sam zalila ne samo žardinjeru sa biljkama, već i ovu u kojoj još nema ništa. Menta je biljka koja se razmnožava korijenom i vriježama, i iako preko zime nestane vanjski zeleni dio, njen korijen preživi zimu i iz njega na proljeće počnu izlaziti izbojci. Ja sam je malo htjela osvježiti, pa sam samo porezala sasušene vanjske korijene, čisto da oslobodim mjesta za mlade izbojke. U ovoj posudi imam dvije vrste mente, čokoladnu i švicarsku. Isto sam napravila i s ovom drugom, paprenom mentom, ali budući da su mi je prošle godine na kraju sezone napale neki neidentificirani insekti, a nije ih još puno izašlo, odlučila sam ih sve ukloniti kako bi uklonila eventualno još prisutne insekte, tako da se potpuno obnovi. Špinac sam malo porezala, ali nije tu bilo ništa posebno za napraviti. Napravila sam i čistku police, prvenstveno sam trebala maknuti ovaj spremnik za navodnjavanje jer je već dotrajao, pa je puknuo kad ga je vjetar jednom zimi otpuhnuo na pod, tako da ću ove godine morati sastaviti novi sustav za navodnjavanje, što ću sve snimiti i pokazati vam u sljedećem videu. U ovim crnim kutijama zimi držim voće, pa mi sad više neće trebati, dok je sve ostalo materijal koji mi služi u vrtlarenju i naravno moje ukrasne grane koje mi uvijek zatrebaju u dekoriranju, pa ih tu držim. Sve sam naravno počistila i time sam bila gotova sa ovim dijelom pripremnih radova. Biljkicama sam raščistila put za daljnji rast i razvoj, a zemlja je pripremljena za sjetvu i sadnju kad za njih dođe vrijeme. Ove godine sam iz sjemena imala u planu uzgojiti samo čeri papričice, čije sam sjeme sačuvala prošle godine, jer sam od svojih ljudi od kojih kupujem povrće trebala dobiti sadnice čeri rajčica i bosiljka. Malo sam okasnila s ovim, budući da se sjeme i onako drži unutra na toplome, pa je najbolje vrijeme za početak klijanja sredina ožujka. Sjeme je najbolje dan dva prije stavljanja u zemlju staviti u vodu da nabubri, a nakon toga ga samo treba redovito zalijevati, pazeći da se ne zalijeva previše kako sjeme ne bi istrunulo. Kadulja mi je u međuvremenu tako lijepo izrasla i to najviše iz zemlje, pa su mi sad porezane drvene stabljike samo smetale da sam ih odlučila porezati. Kupila sam i alat baš za tu svrhu, pa mi je sad bilo puno lakše. Odrezala sam sve drvene stabljike do zemlje, pa je kadulja sad bila potpuno mlada, a ja sam je odlučila za sljedeću godinu odmah podrezati na ovaj način, ukloniti sve nadzemne dijelove jer ispada da uopće nisu potrebni kad se ona svake godine izbija iz korijena. Iako je vlasac višegodišnja biljka, vidite da je počeo i cvjetati, ja sam ga odlučila još malo dosijati, čisto da se malo obnovi, a i da popunim ovu rupu. Bio je kraj travnja i mislim da je bilo dovoljno sigurno za vanjsku sjetvu. Isto sam napravila i s timjenom. A u to sam dobila i svoje prve sadnice, jer mi je moj uzgajivač Alan dao zeleno svjetlo da ih već mogu presaditi vani, za razliku od čeri rajčica za koje je rekao da su osjetljivije, pa ćemo s njima ipak još malo pričekati. I bio je u pravu, jer su se unatoč jakim vjetrima koji su uslijedili jako dobro primili i nastavili razvijati. Ja mislim da je to zato što ih on uzgaja bez ikakvih kemija koje neprirodno ubrzavaju rast, što mislim da je bio problem s mojim prošlogodišnjim sadnicama. Sa prvom sadnjom je došlo vrijeme za ozbiljniju dohranu zemlje, za što ja koristim ovo organsko dehidrirano gnojivo, a to vam je zapravo pravi dehidrirani životinjski gnoj koji upravo tako i miriše nakon što se natopi vodom, a svi znamo da od toga nema boljeg za rast i razvoj povrća.
Ovom prilikom sam jedan sloj nanijela na cijelu površinu zemlje jer sam planirala na nju nasuti još jedan sloj zemlje, tako da ona potpuno prekrije gnojivo, na koji način se miris uopće neće ni osjetiti. Inače se granulice mogu samo lagano zabosti u zemlju, što sam ja napravila kod mente. Vidite kako je lijepo izvirila iz zemlje i za sada se čini da je potpuno zdrava i nadam se da se oni kukci neće vratiti. Kod špinata mi je bilo malo teže zabosti u zemlju, pa se iz njega sljedećih dana širio mio miris. Ove godine sam imala problem s peršinom jer nikako nisam mogla doći ni do sjemena ni do sadnica, pa da preskočim sad cijelu priču s potragom, došla sam nekako do njega, tako da će ga i ove godine biti u mom začinskom vrtu. A konačno je došlo i vrijeme za moje malo čeri društvo, rajčice i papričice, koje su u međuvremenu proklijale, a jedno sjeme valjda prošle godine ispalo iz papričice, pa je samo niklo u žardinjeri, što je meni bio znak da mu očito nije prehladno, pa da mogu i ostale klice, koliko god male bile, presaditi vani. Njih sve sadim u istu žardinjeru, rajčice bliže ogradi jer njima treba ovaj potporanj od pruća, a papričice s vanjske strane. Ponovila sam i ovdje postupak s gnojenjem i tek nakon što sam stavila gornji sloj zemlje sam presadila klice papričica. One jako sporo klijaju, ovolike su dakle narasle u mjesec dana i kao što vidite nejednako, pa sam preostale koje još nisu proklijale ostavila u zemlji, pa ću njih naknadno presaditi kad proklijaju u slučaju ako se neke od presađenih ne prime. Primijetila sam da se čokoladna i švicarska menta definitivno ne razvijaju kako bi trebale, jer menta inače raste jako brzo kao korov. Znala sam da ima neki problem, a kako ga nisam vidjela izvana, pomislila sam da je unutra i shvatila da se na korijenu nahvatala nekakva bijela paučina. Još uvijek nisam uspjela doći do odgovora je li u pitanju pljesan ili nešto drugo. U svakom slučaju sam je trebala hitno ukloniti da slučajno ne pređe na druge biljke. Posudu sam dobro oprala i u nju odlučila posaditi novu mentu, zato što nju konzumiram u čaju svakodnevno i nisam mogla zamisliti i ljeto bez nje. Kako bi spriječila trunjenje korijenja, ovaj put sam odlučila posudu učiniti jako prozračnom, tako da sam na dno poslagala kamenje i komadiće drveta koji su međusobno tvorili velike razmake. Menta ima plitak korijen i ne treba mu puno mjesta, pa sam zemlju napunila samo do polovice posude. Opet sam uzela čokoladnu mentu, ali sam ovaj put umjesto švicarske za drugu uzela kao mojito mentu, ali sve su one zapravo varijacija moje omiljene paprene mente. Kako se mente brzo razmnožavaju s vanjske i unutarnje strane, morala sam ih fizički odvojiti, pa sam uz pomoć folije podigla rasip između dvije strane posude i na njemu zapravo sagradila suhozid s preostalim kamenčićima koje sam još dodatno učvrstila sa zemljom. Mislim da će im to biti dovoljna brana, iako ću ipak morati paziti da poneka vriježa ne priđe granicu. Riješila sam svoju dragu mentu i moja duša sad bila na mjestu, ali u vrtlarstvu nikad odmora, jer taman kad riješiš jedan problem dođe drugi, pa sam na svojoj dragoj mladoj kadulji opet primijetila dosadne lisne uši. Odlučila sam se jednom za svagda pozabaviti ovim problemom jer mi uobičajeno napadaju peršin, pa sam ih i ove godine očekivala na njemu. Prvo sam htjela iskušati najstariji narodni prirodni insekticid s koprivom koji se radi tako da se kilogram koprive potopi u 10 litara vode. Ja sam radila polovicu navedenog, znači od pola kile koprive i 5 litara vode. Tako potopljeno se ostavi 24 sata da se oslobode aktivne tvari iz koprive, nakon čega se procijedi i poprska po zahvaćene biljci. Ja sam nedavno kupila ovu malu priručnu tlačnu prskalicu, ni ne znajući kako će mi sad dobro doći, jer stvarno je korisna mala spravica. Pritiskanjem ručice se stvori tlak u posudi koji omogućuje neprekidno prskanje bez potrebe stalnog pritiskanja kao sa uobičajenom ručnom prskalicom. S otopinom sam dobro okupala kadulju i preventivno peršin. Može se s istom otopinom postupak ponavljati i kroz nekoliko dana, ali ja sam htjela vidjeti da li funkcionira ovako iz prvoga, pa nisam dalje špricala.
ostatku koprive sam samo dodala još vode jer sam htjela iskoristiti priliku da od nje napravim prirodno gnojivo, a koje se radi s istim omjerima kao i insekticid, ali tako da se ostavi da se natapa na 1-2 tjedna ili kraće ako je toplije vrijeme. Nakon 2 dana sam provjerila kadulju i kao što vidite uši su i dalje tu. Promijenile su malo boju do duše, ali su i dalje bile žive, pa sam odlučila iskušati nadograđenu verziju ovog insekticida. Napravila sam ga isto kao i prošli put, samo što sam sad u njega dodala tekući sapun u omjeru 1:100 i smeđeg šećera kojeg sam stavila proizvoljno. Lisne uši su jako osjetljive na sapun i bilo bi najbolje koristiti kalijev ili biljni sapun jer su puno manje toksični od ovakvog običnog kakvog sam ja koristila, ali i on je definitivno manje toksična varijanta od kupovnih kemijskih insekticida, a šećer stvara ljepljivi pokrov na biljkama pa ušima otežava kretanje. Da vidimo u međuvremenu kako napreduje gnojivo od koprive koje sam iz lonca preselila u plastičnu posudu. Vidimo da se kopriva počela razgrađivati, a po balončićima vidimo da se odvija potreban proces vrenja. Ali hajmo pogledati kadulju jer prošlo je 3 dana od prskanja. Ja vama ne mogu pisati koliko sam ja bila sretna kad sam vidjela da su se mali napasnici doslovno sasušili u male crne točkice, znači problem riješen. Idemo pogledati gnojivo nakon tjedan dana vrenja. Vidimo da se kopriva gotovo potpuno rastopila i da se prestao pijeniti, što je znak da je gotovo, ali sam ga ostavila još nekoliko dana prije početka korištenja, a koristi se tako da se razredi s vodom u omjeru 1:50 i time zalije biljke. Pospremite ga u staklenu posudu s poklopcem i držite na tamnom mjestu dok ga ne potrošite. I moram vam još samo napomenuti da ovo gnojivo razvija jako neugodan miris, pa ga držite na što je moguće udaljenije mjestu. I time sam bila gotova sa svojim ovogodišnjim pripremnim radovima. Zapravo mi je još preostalo napraviti sustav navodnjavanja i to što prije kako bi ove male papričice mogle imati neprekidan dotok vode, pa ću to s vama podijeliti u sljedećem videu. Dalje mi samo preostaje uživati u plodovima svoga rada jer meni je zaista neizmjeran užitak svakodnevno pratiti kako ovaj zeleni život buja i raste iz ničega. Da ne spominjem sve blagodati uživanja u konzumaciji svih tih mirisnih biljaka i plodova, što ću sigurno dijeliti s vama u ljetnim videima. A za sada vam zahvaljujem što ste pogledali ovaj video i do sljedećeg vas puno pozdravljam. Bok!